Gospodin s vama. Iz Svetog Evanđelja po Marku. Tada Isus dozva dvanaestoricu, te ih poče slati po dva, dajući im vlast nad nečistim dusima. I zapovjedi im da na put ne nose ništa osim štapa, ni kruha, ni torbe, ni novaca o pojasu, nego da nose samo sandale i da ne oblače dviju haljina. I govoraše im, kad uđete gdje u kuću, u njoj ostanite dok ne odete odande. Ako vas gdje ne prime, te vas ne poslušaju, iziđite odande i otresite prah ispod svojih nogu njima za svjedočanstvo. Otišavši, propovjedali su obraćenje, izgonili mnoge zloduhe i mnoge su nemoćnike mazali uljem i oni su ozdravljali. Riječ je Gospodnja, slava tebi Kriste. U evanđelju današnje nedelje vidimo kako Isus šalje svoje učenike da produže ovo poslanje koje Isus ima u ovom svijetu. A njegovo poslanje je da objavi kraljevstvo Božje koje je Isus sam. Evo učenici, to jest evo su primili jednu zadaću i slijede ovo misiju, to jest Isus ih šalje. To jest evo zapravo sa tim započnije rasti crkva, događa se crkva na prostorijama. Interesantno je današnje evanđelje kako vidimo kako Isus šalje svoje učenike. Želio bi se malo zaustaviti evo uz neke stvari koje mi se čini da su jako važne. Evo, prva stvar je da Isus šalje učenike da navještaju kraljevstvo Božje bez ičega. Bez ičega. Apostol Pavo, to jest učenik Isusov, koji evo Isusa nije lično poznavao, ali je imao jedan susret sa Kristom uskrslim u duhu, evo kaže upravo to, kako je potrebno navještati evanđelje naslonjeni na križ Kristov, da se ne obeskrijepi snaga Božja. To jest evanđelje se navješta mudrošću besjede, ili mogli bismo danas reći u nekom žargonu, nekim pametovanjem, uvjeravanjem, nego suprotno. Evanđelje, to jest radosna vijest evanđelja, Duh Kristov prati one učenike koji se oslanjaju jedinu na Isusa Krista, na njegovu riječ poslanja. Zato Isus kaže da neka na put ne nose ništa, ni kruha, ni torbe, ni novaca o pojasu, nego samo sandale i da ne oblače dviju haljina. To jest Isus želi da se evanđelje navješta u neizvjesnosti. Druga stvar koja je interesantna je da Isus šalje učenike dva po dva. Sveti Grgur Veliki to lijepo protumači. Zašto šalje učenike dva po dva? Zato što mi vidimo kolika je naša ljubav prema Bogu upravo prema tome do koje mjere volimo bližnjega koji je uz nas. Ne može se voliti Boga, a mrziti u srcu brata svoga, kaže Ivan u svojoj poslanici. Evo zato evo učenici idu uvijek dva po dva, da navještaju Krista, Božju ljubav, a da ne navještaju sebe. Evo, treća stvar, vidimo kako Isus šalje učenike da idu navještati evanđelje kao oni koji su posljednji, ne oni koji su prvi, koji zaslužuju neke počasti, koji zaslužuju da i ljudi ih prihvaćaju, nego kao posljednji, u toj mjeri posljednji, da ova radosna vijest evanđelja, to jest je uvijek je slobodna, da čovjek koji čuje ovu radosnu vijest i je slobodan u srcu, može primiti, ne mora primiti Boga. Ne mora primiti ovu riječ spasenja. Zato je uvijek navještene evanđelje jest evo jedan posao, zapravo jedan posao, jedan dar
koji Bog daje crkvi, koji je Bog dao svojim apostolima, evo, za ovo vrijeme, ali koji Gospodin ovo stvarno traži, evo, da ljudi su siromašni. Ne trebamo neke posebne stvari u našem životu da bi navijestili Krista. Da pače, evanđelje se navješta u slabosti, jer kao što kaže apostol Pavo, kada sam slab, onda sam jak. Interesantno je i ovo, kako je treba evanđelje navještati smjelo, bez nekog udvaranja, bez nekoga da nekome budeš, ne znam, simpatičan i tako dalje. Da pače, evanđelje jest radosna vijest koja nas nadilazi. Zato treba govoriti otvoreno ovome svijetu i ne bojati se da čovjek poradi evanđelja bude i odbačen, prezren. Zato Isus evo kaže učenicima da ako negdje nisu primljeni, neka otresu prah, prašinu koja je pala na sandale. Što to znači? Ova prašina, to jest je zemlja, što želi reći? Želi reći Isus, ovdje u ovu zemlju, pošto vas nisu primili, to jest ova zemlja i dalje još je nečista. Još nije primila Krista. Znači, ta zemlja ima potrebe još evangelizirati, još navještati Krista. Evo da može, evo stvarno, ova Božja riječ ući u ovu prašinu. Evo zato kaže, otresite ovu prašinu, to jest, evo, za neki drugi put. Evo, nadamo se, evo, da Bog u svome milosrđu uvijek iznova će poslati i danas svoje blagovjesnike. Pogotovo, evo, danas živimo jedno vrijeme, evo, Evropa, Zapad i pomalo i ovdje dolazi sve kod nas. Živimo jedno vrijeme kada, evo, smo se nekako okrenuli samo ovo zemaljskim stvarima. I posljedica je da ti idoli, ovo što nam svijet pruži, nikad nas ne zadovolji. I nemamo radosti. Evo zato Isus Krist, jeste, evo, danas isto tako cijelu Evropu poziva da se obratimo Bogu, da izađemo iz ove kolotečine konzumizma, iz ovoga imati. I istinu, evo, da prihvatimo, evo, Božju ljubav. Evo zato ova današnja Božja riječ zapravo nije samo jedna riječ za apostole, nego ovo poslanje je poslanje svakoga kršćanina. Jer uvijek na kraju svete mise svećenik, to jest, evo, kaže prije Drugog Vatikanskog sabora na latinski ite misa est, to jest sada je započelo poslanje. Idite, nosite Krista kući, među vaše prijatelje, među one koje ćete susresti. Ovo je sada vaše poslanje. Evo neka ova riječ onda da i nama hrabrosti, da ne tražimo, evo, da moramo imati neke posebne riječi. Dovoljno je da ljudima nosimo ono naše iskustvo Božje ljubavi. I to je naše poslanje. To trebamo govoriti, kaže apostol Pavo, upravo to. Jao meni, ako ne navještam evanđelje. Ako ja, evo, to jest u istinu, ne nosim Božju ljubav u ovaj svijet. Amen. Sljedeći liturgijski znak s kojim ćemo se zaustaviti jest ambon. Evo, ambon, to jest, evo, mjesto gdje se u crkvi navješćuje Božja riječ. Evo, sama riječ ima više značenja u nekoj tradiciji, to jest u nekom prijevodu, neka bi označavalo štit. U drugom prijevodu, glagol anabo znači glasno govoriti. Evo svakako, evo u duhu Drugog Vatikanskog koncila, evo crkva je htjela više naglasiti, evo, zajedništvo dviju stola, a i različitost. To je zajedništvo u tom smislu da Isus Krist zapravo, evo, za vrijeme, evo, svete liturgije, to je se prikazuje na dva, osobito na dva načina, a to jest, evo, preko svoje riječi, koje, evo, se želi utjeloviti, onda i u narodu Božjem, u crkvi,
te preko svoga tijela i krvi njegove pjevo se prikazuje na oltaru. Evo, sama naša ambonu našoj crkvi je i tekako znakovit. Evo, smjernice su svakako da ambon, da bude jedno čvrsto mjesto krenuto prema narodu, tako da mogu svi ljudi čuti proglašenu riječ i da ta riječ, to jest evo preko slušanja, ulazi u narod Boži i evo donosi onda plodove, plodove obraćenja u srcima ljudi. Evo sam naš ambon u našoj crkvi je poseban, evo, iz koga evo uvijek navješćujemo i radost evanđelja, evo poseban je u smislu evo da na prednjoj ploči prikazuje ovaj gorući grm koji gori i ne izgara, koji je zapravo slika evo Božje prisutnosti. Naime, kada je Mojsije ušao u pustinju i kada se susre sa gospodinom u gorućem grmu, iz gospodin mu se javi kao onaj, objavi mu se kao onaj koji jest, evo to jeste onaj koji djeluje. Ja sam koji jesam, ja sam koji evo koji djelujem, koji se pokazuje i koji sam vječan. Evo zato je ovdje ta vatra, evo koji je zapravo je vatra Božje riječi, koji je uvijek aktuelna. Propadaju carstva, propadaju svjetovi. Evo sve jedan dan idemo i sve idemo prema raspadanju. Jedino što ostaje i je vječno jest riječ Božja. I evo Božja riječ ima uvijek snagu u sebi, jer Božja riječ prati Duh Sveti. Evo zato već prorok Izaija kaže da Božja riječ je kao kiša. Ne vraća se na nebo, dok u istinu ne natopi mjesto gdje je bilo potrebno da natopi. Evo tako da ambon, to jest evo, je stvarno jedno mjesto prevažno u crkvi. Same smjernice, evo to jest evo obrednika rimskoga misala, govore o ambonu sljedeće stvari. Dostojanstvo Božje riječi traži da u crkvi bude prikladno mjesto za njezino navještanje, prema kome će se za vrijeme službe riječi sama od sebe obraćati pažnja vjernika. Zgodno je da takvo mjesto općenito bude stana na Bogu, a ne kakav obični pomični stan. Uzevši u obzir raspored svake crkve, ambon treba da je postavljen ondje gdje će vjernici moći dobro vidjeti i čuti službenike. Sa ambona se proglašuju čitanja, pripjevni psalam i vazmeni hvalospjev. Isto se tako može s njega držati homilija te sveopća ili vjernička molitva. Nekoliko župskih obavijesti u tjednu koji je ispred nas. Sutra slavimo 15. nedjelju kroz godinu i sveci u tjednu koji je ispred nas jesu ponedjeljak, je Majka Božja Bistrička, utorak Sveti Camillo de Lelis, srijedu Sveti Bonaventura, u četvrtak Gospa Karmelska, u petak Sveti Aleksij, u subotu Sveti Fridrik i u nedjelju jest 16. nedjelja kroz godinu. O svete mise sutra u Nišu u 10 sati i u Leskovcu u 16 sati. Evo, kao što smo već najavili, u vrijeme mjeseca jula nema svetih misa kroz tjedan. Želimo svima blagoslovljeno ovo vrijeme i da svi možemo uistinu odmarati u Gospodinu.